Dobar dan, dragi ljudi. Moje ime je Elvira, ja sam savjetnica za poslovni i osobni razvoj u Filaxu. Hvala vam što ste na mom kanalu i hvala na lijepom druženju u našem dvorištu. I dobrodošli u Vedru kuću znanja, što je i slogan Filaxa. Htjela bi danas vama malo porazgovarati o promjenama. Promjena je jedna onako strašna riječ koja kada je spomenete ljudima, odmah kažu ne, nije to za mene. Ili ako jest, nekako se nadamo da to mora biti stvarno promjena koja će donijeti pregrš lijepog u naš život, a istovremeno nismo svjesni da moramo neke stvari zatvoriti za sobom, prihvatiti i zaključiti da bismo ušli u nešto novo i drugačije. A to vrlo često znači da moramo odustati od nečega, da nešto moramo napustiti, da nešto moramo jednostavno odmaknuti iz svog života, prikrižiti, a mnogi to ne bi, nego bi nekako htjeli da ta promjena ide lijepo. Znate onako, da to se sve lijepo dogovori, da se pripremi čovjek, da sve ide nekim svojim tokom i onda da sve strane u toj promjeni budu suglasne da će se promjena dogoditi. Nažalost, to baš u životu ne ide tako. Posebno kada je riječ o nekim važnim temama kao što su novac i posao, kao što su odnosi i kao što je zdravlje. Ja se sa zdravljem ne bavim, barem ne u ovom fizičkom smislu, ja se bavim vašim duhovnim zdravljem. Dakle, to je tema koja je neko moje područje zanimanja, ali se bavim odnosima i bavim se poslom, zaradom, odnosno novcem. Ono što bih htjela svakako naglasiti kada je riječ o tim problematičnim promjenama, nama se uzdrma sve živo kada dođu te teme, zato što su nam važne u životu. Važna nam je egzistencija, želimo zadovoljiti sve svoje fiziološke potrebe, treba nam hrana, treba nam i sklonište, treba nam nekakav osjećaj sigurnosti, zato nam treba novac. A i odnosi su nam povezani s tom pripadnošću, ali i sa sigurnošću. I onda, ako nešto od toga se uzdrma, naravno tu je i ovo zdravlje, makar ljudi više brinu o ovom fizičkom, o duhovnom, baš ne svi, a moramo znati da vrijedi jedno i drugo, odnosno da ne možete baš biti ni zadovoljni ni sretni ako s ove duhovne strane mi nismo dobro i obrnuto. Dakle, jedno i drugo je jednako važno, ali kad se god nešto od ovoga uzdrma, mi nismo dobro. E, ako je jedna stvar, ajde, nekako ako vam druge štimaju, nekako čovjek nađe utjehu i potporu. Odnosno, osjećate se sigurno u nekom drugom području. Znate ono, ako vam je posao se uzdrmao ili vam ne ide firma ili ste dobili otkaz, onda kažete dobro je, barem imam sretnu obitelj i zdrava sam. Znači, mogu sve. Naravno, oni koji gledaju optimistično na život i koji gledaju da stvari okrenu u svoju korist. Međutim, sad već kad se dogodi da su dvije stvari tu problematične, pa ne daj Bože nešto ima posao, a i odnosi vam baš nešto nisu, na primjer ne slažete se s ukućanima, zaključite da partner baš i nije najbolja opcija za vas, onda vi kažete pa šta je ovo, moj život nema smisla. Ono, ovo je katastrofa, ja ne znam kako ću se iz ovoga izvući. I naravno nastaje i tjeskoba i osjećaj da smo gubitnici, i osjećaj nemoći, pa onda padnemo u ulogu žrtve, pa se naljutimo i sami na sebe kako smo bili tako glupi da nismo sve to uzeli u obzir, da je bilo jasno sve i tako. Naravno, mi stvari vidimo nakon što se dogode, a dok se događaju, pa mislim, često imamo i nekog drugog posla, pa si i ne priznamo stvari onako baš kakve jesu, jer je nekad lakše ne priznati si i ići dalje, nego priznati si i nešto morati mijenjati. Jer kad vi sebi priznate da nešto ne funkcionira, na primjer na poslu, zaključite da ne doprinosite više. Ili zaključite da vaš posao pomalo već gubi smisao, da vaša ta funkcija pomalo nije više toliko važna u toj firmi. Ili možda vodite vlastiti posao pa vidite da klijenti baš i nisu više zainteresirani za to što vi radite. Nemate određeni broj interakcija, nemate pozitivnih povratnih informacija u smislu naplate, e onda mi moramo prihvatiti tu istinu, odnosno odlučiti, suočiti se sa situacijom. To je prva stvar koju trebamo napraviti da bismo krenuli dalje. Ali ako se mi suočimo,
onda ide ona strelica u onom smjeru koji se zove promjena. I onda mi kažemo, joj, pa nije to tako strašno. Ima i gori situacija, ima i loših uvjeta, neću sada, vidjet ću ja s tim što ću za neko određeno vrijeme. Što je nekad i pametno. Znate, onako, u ovom trenutku nemate snage, ne osjećate se dobro, niste fizički, a ni duhovno dobro, možda neke odluke treba malo prolongirati. To je u redu. Dakle, ništa ne morate napraviti odmah i sad. Ali, ako vas već dugo muče neke okolnosti vezano za odnose, vezano za novac, vezano za vaš posao, e onda itekako moramo razmišljati koji nam je plan, odnosno koja nam je strategija što ćemo dalje. Jako to zastrašujuće zvuči jer smo svjesni da moramo zatvoriti vrata za nečim što je bilo prije. A to prije uvijek ima i svoje pozitivne i negativne strane. Sad je samo pitanje kojih ima više. Naravno, u želji da zadržimo zonu poznatog, mi često vidimo te lošije strane, odnosno minuse, ali nekako kažemo, pa dobro, ali moram zbog toga, toga i toga. E onda dolazi ta varijanta moranja. Dužna sam to napraviti, mora se to napraviti. Od mene se očekuje da ja to radim. Ili strah me reakcije od toga, toga i toga. Pa mnogi ne žele pokrenuti vlastiti posao jer ih je strah reakcije nekih ljudi. To mogu biti bilo kao vaši roditelji, vaša djeca, vaši partneri, naravno neki kolege, neka stručna zajednica, a možete biti i vi da vas je strah kako ćete se snaći u svemu tome pa da ne razočarate sve te ljude oko sebe, odnosno možda oni imaju neko povjerenje u vas da vi možete, a vi sami sumnjate da možete i onda kažete ja ne znam kako ću to. Kako ću ja njima opravdati da to ne funkcionira onako kako sam ja planirala, odnosno kako sam rekla da će biti. I onda zakočimo. Ono što morate znati, ako želite promijeniti život da vam bude dobro, promjene su nužne. Promjene su sastavni dio života. Postoje ciklusi. Znači, neki kažu svaki 7 godina se događaju. Ali nije važno, ne morate robovati tim pravilima. Ali činjenica da mnogi ljudi tamo negdje oko 40. te 42. krenu raditi značajne promjene u svom životu. Zato što su prevalili popriličan put u svom životnom vijeku i shvatili da baš nisu došli do dobrog mjesta. Kad je riječ o njihovom zadovoljstvu sa životom, kad je možda riječ o novcima, ili kad je riječ o možda nekakvim partnerskim relacijama. Vi procijenite koji dio života je kod vas dobar, a koji vam se ne sviđa. Znači, analizirajte i prijateljstva, i vaš duhovni život, i osobni razvoj. Analizirajte posao i karijeru, hobije. Analizirajte vaš nekakav taj partnerski dio, ljubav. Analizirajte kako funkcionirate u poslu, jeste li ostvarili to što ste htjeli. Ima tih puno područja koje mi uopće ne uzimamo u obzir. Pitajte se kako vam je slobodno vrijeme, imate li vi tog slobodnog vremena. Evo ja ću vam svoj primjer jučer. Dakle, ja sam jučer radila jedan dio dana, ali sam odlučila jednom u tjednu kroz radne dane, znači vikend svakako ostavljam za privatne stvari, ali jednom u tjednu odvojiti barem to poslije podne za neke svoje privatne stvari kao da mi je slobodan dan. I pazite, sjedam u auto i idemo partner i ja prema bazenu koji je malo udaljen od Zagreba i sad ja razmišljam, znate ono, to mi je ono kad ste stalno u poslu, kad ste stalno na razini zadatka, hoćete biti odgovorni, što je neka moja tema od prije koju ja pokušavam dovesti u red i dobro sam je čak i dovela, ali vam namjerno govorim vlastito iskustvo da vidite da svi imamo neke teme na kojima moramo svjesno raditi. To je moj način na koji ja svjesno radim na toj temi i ja bih radila od jutra do sutra. Znači, mene kad bi jedno, ko kad pustite psa, znate ono slanca kad ga pustite, je tako i ja otprilike doživljavam to svoje radno vrijeme. I ja uopće ne mogu shvatiti da kao ima nekakav dio dana za mene, meni je cijeli dan radni, ok, vikendi nisu, pa sam napravila neki kompromis sama sa sobom. I onda sam rekla, dobro, ja ću sad jedan dan u tjednu, kako uspijem, odvojiti to neko vrijeme. I, kažem, sjednem u auto i idemo, ja razmišljam, baš se osjećam neučinkovito.
A pazite, već sam odradila dio posla. Već sam neke stvari riješila. Ono, riješila sam dakle i ovo za knjigu neke dijelove koji su mi stajali negdje. Napravila sam ponudu za novu radionicu. E, ta nova radionica je za vlasnike beauty salona, odnosno salona ljepote, pa ću vam staviti link u opisu ovog videa. Tako da, ako ste slučajno vlasnica beauty salona bilo koje vrste, onda je to edukacija za vas, dakle nova akademija. A imate još i par dana, evo 4 još dana za rane prijave na Akademiju sretnijeg života, o čemu danas zapravo i govorim, a to je od gubitka do zgoditka. Tako da ću i to staviti link. 11.5. se vidimo na webinaru Radost, dakle, gdje govorim o tome da trebate slušati sebe, odnosno kako pronaći tu snagu u sebi, da osjetite sebe i kad vam svi drugi govore suprotno, dakle da se snađete u tim odnosima i u komunikaciji i naravno da se bolje organizirate sve u životu. E, to su kratke najave, stavit ću sve u opisu pa možete potražiti. Dakle, što je važno? Vi trebate vidjeti gdje vi tu negdje griješite vezano za svoj život, za to zadovoljstvo. Ja griješim u tome što uvijek pretrpam si sve stvari. Zezam se tu s vama na konzultacijama, kažem neka budala mi radi raspored. Jel? Kažem ono, totalno budala. Jel? Naravno ja radim raspored, logično. E, ali nekad si mislim, pa baš sam ono, nisam normalno. E, onda se malo šalim na svoj račun. Ok, idem jel, prema tome i mislim se nisam učinkovita. Sjetim se, da, imaš pravo na slobodno vrijeme. I pita mene, jel dragi, kaže, kao, a što, kako misliš da nisi učinkovita? Kažem, pa ne znam, ono, kao, srijeda je, jel, kako to? I šalim se, dakle, osvijestim, srijeda nije slobodan dan. E, to su vam ta uvjerenja, kako možeš ti srijedom popodne, jel to nešto? Dakle, smijali smo se naravno tome, ali da vidite koliko je to tvrdokorno. Znači, neko na nečemu radi, ja sam stvarno znala raditi po 18 sati, sad to više naravno ne radim u toj mjeri, ali to je moja tema. Ja na toj temi radim. Vi možda imate neke svoje teme i morate svjesno na njima raditi. Ja namjerno dijelim svoje iskustvo s vama da vidite da je to stvarno proces cjeloživotnog učenja. Jer uvijek nešto ostane što nismo riješili. Uvijek nešto ostane što još ima prostora za napredak. I uvijek imate prostora za napredak. U svemu i svačemu. Jel? E, i na kraju super bilo na bazenu. Napisala sam ja na Facebooku. Dakle, skoro prazno, pada kiša, vanjski bazen, jako topla voda i još uz to, dakle, negdje u daljini neko raspalio vatromet. Inače, ne volim baš vatromet, uvijek mi bude žao ptičica i drugih životinja, ali ajde, ovdje se baš namjestilo da bude pun pogodak i ne možeš vjerovati, dakle, jedna jako lijepa atmosfera i opuštanje koje itekako djeluje, a posebno da ljude koji su empatični, kažem, voda je uvijek to nešto što itekako je korisno. Da vas onako opere el do kraja. Naravno, ja biram ono vrijeme kad oni prazne bazen, odnosno kad dođe nova voda, pa onda idem one dane kada dođe nova voda. Naravno, to je za vas koji ne volite bazene, čisto informacija da se informirate kad se prazne bazeni, pa možda eto iskoristite to kada je nešto čišća nego inače. E, dakle, morate raditi na tome. Mislim, ne morate, ali ako želite da vam bude dobro, trebali biste. E, sad što se događa s promjenama? Nekada u životu je teško prihvatiti da nešto što ste gradili godinama odjedanput više ne postoji, odnosno je negdje iza vas, odnosno moglo bi biti iza vas, to je strašno. Spletom okolnosti, ja u svom životu sam pretrpila onako poprilične velike promjene u smislu baš ovih krupnih stvari koje čine život. A to je da sam još u ranoj mladosti spletom tih ratnih događanja izgubila zajedno s mojim roditeljima koji su godinama to gradili, sve materijalno, ali doslovce sve. I krenuli smo iznova. I znao sam da nemam ništa. Jako je teško kada imate, znate ono, iznad prosječno, a zaista smo imali, doći u situaciju da vi baš nemate ništa, ali nemate ništa, imate to što imate na sebi, još ono par stvarčica u nekoj vrećici, jel? Dakle, ništa. Znači, sad zamislite da nestanu sve vaše hlače, sve vaša posteljina, sve vaš namještaj, da nestanu pribor za jelo, da nestane knjige, da nestanu fotografije, uspomene, sve nestalo. I krenete iz početka. I može se. Neki ljudi su puno više izgubili. Izgubili su drage osobe. I to je isto jako teško, kad imate takve gubitke. E, ajde, mi smo tako kompletni, duše nije nam teško ni bilo biti kompletni kad nas je troje, jel bilo? Pa smo krenuli, šalim se malo, uvijek se zezam na tu temu kako imam veliku obitelj, jel? Malo nas je, jel? E, i onda što? Dakle, krenete iznova, iz početka. I što?
Tu je teško, grozno je, odvratno je, ali imate novi početak. Imate slobodu stvaranja. Imate slobodu da budete ono tko hoćete. Ne robujete ničemu. Ne robujete tom mjestu gdje vam je ta kuća. Ne robujete stvarima koje vas određuju. Ne robujete odjeći koju ste kupili pa vam je bila skupa, ali vam je glupo to baciti ili ne znam dati nekome pa onda nosite što vam se ne sviđa. Ne robujete ničemu, idete sve iz početka. Zvuči grozno, a opet zvuči jako inspirativno. Pa onda tako sam i u privatnom životu. Nakon ono popriličnog broja godina u određenom odnosu sam odlučila taj odnos završiti iz određenih razloga koji mislim da su korisni i za mene i za tog mog bivšeg partnera. I mislim da je dobro da se to dogodilo i za mene i za njega. I to ono sa najvećom mogućom ljubavi govorim i zahvalnošću. Mislim da je to jako korisno i za jednu i drugu stranu. I krenula iznova. Je li to teško? Je. Je to grozno? Je. A može li se iz toga izaći? Može. To govorim za vas koji imate odnose koji vam ne odgovaraju. I ne mora nitko biti loš. Jednostavno neki ljudi nisu jedno za drugo. Neki ljudi jednostavno odu drugim smjerovima, a neki su ljudi toksični. I s vama razgovaram na konzultacijama o tim situacijama kad se zavaravate i mislite da je nešto za vas ok, a zapravo nije. Jer kad malo razmislite, shvatite koliko tu ima elemenata koji vam ne pogoduju, odnosno koji vas ne hrane na jedan pozitivan način da vam bude lijepo, da se osjećate voljeno, da se osjećate poštovano, da se osjećate ravnopravno, da se osjećate da se vaša riječ računa, da se vaše mišljenje računa, da ste vi netko kome ste ono, da ste vi osoba koja je nekome važna. Najgora stvar kad živite pa se osjećate nevažno, jel? Šteta, jel? Bez obzira koliko vama druga osoba važna ili nije, ružno je kad imate povratnu informaciju suprotno od onoga što vi osjećate. A neki ljudi se pobrinu za to da se tako osjećamo. E onda nemate druge, dakle pitajte sebe jesam li ja važna toj osobi, ali ne u onom ljubomornom smislu ti si moj posjed, ti si moje vlasništvo, ti si moja žena ili muž, nego u onom pravom, a to se vidi na sitnicama, to se vidi na onome kad je vama teško, kad ste bolesni, kad vam treba nešto, kad vam treba podrška, kad vas treba neko podržati u nekim promjenama, to se vidi na tim stvarima. I onda odlučujete što ćete dalje i promislite gdje ste. A trenutak kada shvatite da vam treba promjena je trenutak kada treba naučiti kako kroz to proći. E, mi ćemo na ovoj Akademiji za sretni život o tome govoriti, kao i na ovoj radionici Radost. Ja ću u opisu ovog videa napisati sve informacije, bit će mi drago da se uključite u ovaj program. Hvala vam puno što ste tu, hvala vam na druženju i tu sam za sva vaša pitanja. I hvala vam što ste tako dobri, pozitivni i dragi u našem lijepom dvorištu. Pozdrav ljudi, uživajte u danu.